U novom Elegance Method asortimanu imamo i glave meredova koje su specijalno dizajnirane i namenjene metod feeder ribolovcima. Dakle, za lov krupne ribe, tako da su adekvatnog prečnika sa laganim i čvrstim obručevima, jakim mrežicama i standardnim mesinganim navojima za dršku meredova. Sa ovakvom opremom vaš ulov će biti sigurno prihvaćen, spreman za vaganje i za fotografisanje.